Upravo nastavljamo s temom Agrokora. Nama u studiju stigao Ivan Brodić, urednik portala Energy Press. Dobar dan, dobro nam došlo. Još bolje vas našao. Evo, za početak čuli smo, krenimo od ovih rokova. Čuli smo od našeg reportera da ono što je Ramljak rekao, dakle 12 mjeseci za snimanje stanja, ali proces restrukturiranja da bi moglo biti dovoljno, sada se već govori o 15 mjeseci, no čini se da ni taj rok baš neće biti dovoljan s obzirom na dinamiku svega onog što je najavljeno, da baš ne ide tako po planu. Pa dobro, to je bilo za očekivati. Kao prvo, u zakonu je navedeno 15 mjeseci ovaj moratorija i snimanja stanja, tako da on što je najavljivo 12 mjeseci, to je vjerojatno bilo dosta dobar PR. Ono što se zapravo nameće kao pitanje u cijeloj ovoj situaciji je Ramljak je prije nekoliko tjedana najavio da će Konzum, odnosno Agrokor, se više uvoziti prehrambenih proizvoda. To je doduše jučer prekjuče demantirao, međutim postavlja se pitanje ako misle uvoziti, zašto je država uopće ulazila unutra, i s obzirom na to da se sve više priča kako je poljoprivreda naš infrastrukturni projekt. Veliko je pitanje u cijeloj toj priči zapravo zbog čega bi država uopće sudjelovala u cijelom tom restrukturiranju, recimo trgovine, Konzuma i tako dalje, ukoliko to nije kanal za prodaju hrvatskih proizvoda. Ja ne kažem da tome mora biti tako, međutim, pitanje je što se zapravo događa. Naravno, tu će, kogod je mislio da će to u tom zakonskom roku od 15 mjeseci biti gotovo, mislim da se grdno prevario. Agrokor je kompanija koja je usko povezana sa državom i državnom ekonomijom. Sad su doduše ovim cijelim koalicijom i ovim svim otvaranjem novih dućana na Jadranu pokušali su kroz ljeto spasiti ovaj kanal prodaje. Međutim, meni se čini da će to trajati ne 15 mjeseci, nego 30 mjeseci. Pitanje je hoće li taj kanal prodaje biti spašen na taj način. U međuvremenu događa se ono što bi ekonomisti rekli opravdano. Dakle, zatvaraju se prodavaonice koje nisu profitabilne, ne donose određenu dobit, nego veći su trošak nego što zapravo privređuju. Međutim, ajmo se još malo vratiti na poljoprivrednike i prehrambenu industriju. U studiju nam je bio jedan od gostiju, dakle, Nenad Matić, koji je rekao na moje pitanje zašto se, dakle, poljoprivrednici nisu orijentirali i našli alternativne kanale prodaje. Vrlo jednostavno odgovorio, zato jer su uvijek Konzum smatrali upravo kao hrvatski lanac i nisu htjeli ići strancima. Dakle, cijela ta privreda bila je vezana za Konzum. Pa dobro, to je malo i etatistička demagogija. Naravno da se na tržištu čovjek može orijentirati bilo kome. Problem je u tome što Agrokor uvijek od svoga nastanka, odnosno od tranzicije u dioničko društvo, odnosno u privatno vlasništvo, bio usko vezan uz politiku. Tu ste rekli vezan uz ovo zatvaranje dućana. Naime, postoje direktori s kojima sam razgovarao, a radili su prije u Agrokoru, koji su tvrdili da je 90-ih u pojedinim kvartovima, oni su od politike bili prisiljeni otvarati nove dućane zbog toga što da ljudi imaju gdje kupovati kruh bez obzira na gubitke, ne? Što nema neke ekonomske računice. A što se tiče ove poljoprivrednih proizvođača, mislim da je jedina prava žrtva cijela situacija u Agrokoru, tvrtka koja je prva pokrenula stečaj Agrokora, to je ovaj holding Ovum, odnosno mislim da se Perfa zove taj jaja. Oni su jedini koji do sada nisu uspjeli naplatiti svoja potraživanja, odnosno nisu u cijelom ovom procesu došli za stol da se dogovore s njima oko toga. Ja. Kad sam govorila o proizvođačima, mislila sam prije svega ne da nisu mogli naći na tržištu, nego jednostavno su se prepustili stihiji, i govorim sad o Belju. Dakle, svi kooperanti Belja koji jesu, na primjer, na području Slavonije, naravno da će svoju stoku, svoju pšenicu prodavati onome koje je najbliži, a to je zapravo u tom trenutku bio Agrokor. Isto je tako sa Agrolagunom što se tiče grožđa, odnosno vina.
Pa dobro, to je točno, samo to vam je pitanje i njih samih, zbog čega nisu drugačije se postavili na tržištu. Naravno, stihija je jedna stvar, ali to je moguće samo u statičnim ekonomijama. Meni se čini da smo se mi u neko vrijeme opredijelili za dinamičnu vrstu ekonomije, iako određeni proizvođači kaosa u hrvatskoj vlasti i sada oporbi to ne bi tako htjeli da bude. Jel? Ako se odmaknemo od dakle, dobavljača, idemo na onaj dio koji se tiče kreditora Agrokora. Tu je došlo do jednog spora, barem javno se o tome govori, dakle, da Sberbank više ne želi kreditirati, ali zato postoji drugi kreditor, VTB, koji je spreman ući u novi kredit. Kako to tumačite? Pa to je geopolitičko pitanje. VTB banka je u većinskom državnom vlasništvu i nakon što je ovaj američki fond ušao u Agrokor bez puno nekakvih kontrola HNB-a, čini se da ruska politika želi aktivnije sudjelovati u tom procesu. Ne treba zaboraviti da je Agrokor koncesionar dosta velikog broja državnog zemljišta, pa se tu možda krije cijela ta priča oko želje za utjecajem. Jer naravno Agrokor sudjeluje u hrvatskom BDP-u u dobrom dijelu i vezan je na hrvatski turizam kao glavni hrvatski proizvod. Tako da zaočekivati je, ne bi rekao da je to neka zavjera, ali zaočekivati je neki sukob američkih i ruskih interesa. Upravo sam to htjela reći. Već se počelo pisati dakle, da je, kao što je rekao naš reporter, lešinarski fond američki koji želi kompanije koje su profitabilna u sklopu Agrokora. Naravno, govorimo prije svega o Ledu, o Jamnici. Pa dobro, mislim, to je kolokvijalni naziv lešinarski fond, to je fond koji se bavi investiranjem u rizični kapital. Agrokor je krizom povjerenja koja je nastala iz političkih i geopolitičkih razloga stvarno postao rizičan za ulaganje i naravno da je meta takvog jednog fonda. Jel? To što taj fond dolazi iz SAD-a zapravo za ruske interese koji su nazočni u Agrokoru putem Sberbanka i VTB banke bi mogao biti nekakva prijetnja na ovom prostoru. Jel? Kad smo kod ruskih i američkih interesa, moramo se sad malo odmaknuti od samog Agrokora. Moram vas pitati sljedeće. Prije vas u gostu studiju bio Igor Dekanić. Razgovarali smo o sutrašnjem dakle, skupu u Varšavi na kojemu će prvi put javno u Europi govoriti Donald Trump, ali susreće se sa Kolindom Grabar-Kitarović. Biće jedna od tema i energetika, dakle ukapljeni plin SAD, Rusija, Kina, Europa. Dakle, nova cijela promjena na tom energetskom tržištu koja traje posljednjih nekoliko godina. Gdje je tu Hrvatska i je li tu Hrvatska predsjednica na neki način prema vašem mišljenju u ulozi nekoga tko može lobirati za izgradnju? Pa evo, nedavno vam je u Zagrebu bio dopredsjednik Herijetić fonda, ugledne institucije koja sudjeluju u savjetovanju američkih predsjednika Karafanom. To je dosta prošlo ispod radara. Bio je, imao intervju u jednom dnevnom listu i on je objasnio zapravo koja je zapravo sad sljedeća američka energetska strategija. Oni bi pošto poto htjeli zaustaviti drugu fazu Sjevernog toka, smanjiti utjecaj na Europu ruskog plina te izgraditi infrastrukturu od mora do mora što se tiče plinovoda. Jel? I tu zapravo hrvatska predsjednica igra dobru ulogu od kad je ušla u mandat. Ona zapravo zastupa tu jednu osovinu Jadran, Baltik, Crno more. Sad je samo pitanje dobrog tajminga vezano uz profitabilnost takve jedne strategije, budući da posve sigurno
iz Jadrana, odnosno iz Sredozemnog mora, ovaj talijanski plin još sigurno par godina neće biti dostupan. Jel? Uh-huh. Tako da meni se čini da je ruski plin u Europi trenutno realnost. Sad je samo pitanje kako bi to američka politika htjela zaustaviti sjeverni tok, s obzirom na to da su zapadne kompanije dioničari tog sjevernog toka, tako da meni se čini da bez nekog oružanog sukoba je to nemoguće. A evo, profesor Dekanić kaže da je to zapravo igra, da se Rusija i SAD zajedno sa Europskom unijom udruže protiv Kina. Pa dobro, to je moguće s obzirom na to da je Kina veliki mm-hmm. potrošač energenata. Mm-hmm. Pitanje njihove opskrbe, ali s druge strane vidite ovaj dogovor, zadnji dogovor zemalja OPEC-a da ne izvoze naftu, odnosno energente u SAD nego u Aziju, kako bi se dodatno smanjila, odnosno oslobodila američke zalihe i dodatno povećala cijena nafte, tako da ima tu svega, ne? Ali moguće je i ovo sa nekakvog geopolitičkog stanovišta, tim više što Kina stvarno postaje veliki ekonomski i energetski igrač i mogla bi biti prijetnja i Rusiji, i SAD-u, i Europi. Vidjet ćemo što će sutra biti na samitu. Dakle, susrešće se Trump i s Putinom, pa ćemo imati više informacija, osim što će se susresti s Kolindom, ali i s Angelom Merkel, koja je, kažu, čelna žena Europe. Sad neki to spore, neki kažu da je. I još samo jedno pitanje želim pitati za kraj, koje je izuzetno aktualno. Opet je riječ o skrivenim interesima. Koliko god se to činilo da nije tako, dakle, slučaj Katar, Katar je odgovorio zemljama koje su to tražile, a koje Katar izravno krive za financiranje terorističkih organizacija, da to zapravo nema veze sa onim za što ih se optužuje. Je li se time na taj način želi zapravo Katar eliminirati iz bilo kakvih energetskih i drugih igara? Pa vjerojatno da, s obzirom da ekonomija Katara ovisi o ukapljenom plinu, međutim njihov zapravo jedini pravi odgovor je bio to da su oni povećali proizvodnju plina i ostalih energenata, što je prvo kršenje dogovora OPEC-a. Uh-huh. Naravno, to je njihova logična reakcija nakon blokade. Uh-huh. Kolega Brodiću, hvala vam puno. Biće prigode za razgovor, puno je tema. Svaki dan se otvara nešto novo. Dakle, bit ćete ponovno gost u našem studiju. Hvala.